Draga djeco, pred vama se nalazi još jedna lekcija iz hrvatskog jezika. Kao što možete vidjeti, riječ je o sklonidbi imenica. Jučer smo se bavili imenicama, naučili smo nešto novo vezano uz imenice, ponovili smo nešto staro, a danas ćemo naučiti što su to padeži i što je sklonidba imenica. Dakle, padeži i sklonidba imenica su nam neka dva nova jezična pojma vezana uz imenice. Što su imenice? To ćemo prvo ponoviti. Znamo da su imenice promjenjive riječi koje imenuju bića, stvari i pojave. Zašto su to promjenjive riječi? To su promjenjive riječi jer one mijenjaju svoj oblik, ali ne i značenje. Dakle, u kojem god obliku se imenice našle u rečenici, one će uvijek isto značiti. To ima svaka promjenjiva riječ, pa tako i imenica. Ima onaj jedan dio koji se ne mijenja, ima dio koji se mijenja, a znamo jako dobro da su to osnova i nastavak. Dakle, svaka promjenjiva riječ ima osnovu i nastavak. I da bismo naučili novu jezičnu pojavu, moramo promotriti rečenice. Pred vama će se naći sada 7 rečenica sa istaknutom jednom imenicom. Prva rečenica glasi: miruj more. Druga: nema mora. Treća: prilazim moru, vidim more, oj more, govorim o moru, igram se s morem. Dakle, riječ more, odnosno imenica more, pojavljuje se 7 puta. Što to znači? To znači da ona u 7 slučajeva mijenja svoj oblik. Promotrimo li malo bolje tu riječ, možemo uočiti da jedan dio te riječi ostaje isti, a jedan se mijenja. Jako dobro znamo da dio riječi koji ostaje isti jest osnova, a dio riječi koji se mijenja je nastavak. Prva rečenica nam odgovara na pitanje tko ili što miruje, miruje more. Koga ili čega nema, nema mora. Komu ili čemu prilazim, prilazim moru. Koga ili što vidim, vidim more. O komu ili o čemu ja govorim, govorim o moru. S kim ili čim se igram, igram se s morem. I ovdje nemamo pitanje, nego imamo usklik, nepromjenjivu vrstu riječi, oj, ej, more. To su nam pitanja, odnosno kao što možete vidjeti 7 parova pitanja, na koje odgovara 7 oblika imenica. I upravo sjećate se kada smo govorili da su imenice promjenjive riječi, rekli smo da se imenica u hrvatskom jeziku može promijeniti 7 puta. Ti oblici imenica nazivaju se padeži, a svaki padež ima neka svoja padežna pitanja. Mi se sada prvi put susrećemo s pojmom padeža i padežnih pitanja. Ne brinite ništa, sve ćemo izvježbati. U ovom slučaju je bitno zapamtiti da padeža, odnosno oblika imenica u hrvatskom jeziku ima 7 i da svaki padež odgovara na padežno pitanje. Prvo padežno pitanje je za živo, a drugo padežno pitanje je za neživo. Odnosno, da se odmah ispravim, imamo 6 parova padežnih pitanja i usklike. Dakle, ako vam netko postavi pitanje koliko puta imenica može promijeniti svoj oblik u hrvatskom jeziku, vaš odgovor će biti 7 puta. Potom vam netko može postaviti pitanje, pa dobro, zbog čega ona mijenja 7 puta svoj oblik u hrvatskom jeziku, i vi ćete odgovoriti zbog toga što u hrvatskom jeziku postoji 7 padeža. I svaki padež ima padežno pitanje i ako mi kada pročitamo rečenicu, za određenu imenicu sebi postavimo neko od tih padežnih pitanja, mi ćemo točno odrediti o kojemu se padežu radi. A sada idemo rečenicu po rečenicu, padež po padež, da odredimo, odnosno da vidimo o kojim se tu padežima radi. Rekli smo da imenica se može promijeniti 7 puta, a ta promjena imenica po padežima naziva se sklonidba ili deklinacija. Dakle, mi svaku imenicu možemo sklanjati po padežima, od 1. do 7. Dosad smo također rekli da su rod i broj gramatička obilježja imenica i upravo je padež
treće gramatičko obilježje imenica. Dakle, gramatička obilježja imenica su sada rod i broj koji već znamo i padež nam je novo gramatičko obilježje imenica. U budućnosti, u budućim satima obradit ćemo padež po padež i vidjet ćete da ćemo sklonitbu ili deklinaciju imati u malome prstu. Što vidimo na slici? Miruje, more. Ko ili što miruje? Miruje more. Prvi padež u hrvatskom jeziku zove se nominativ. U ovom slučaju more je vršitelj radnje i mi nominativom imenujemo vršitelja radnje. Dakle, tko ili što miruje, tko ili što uči, tko ili što jede. Kada nam imenica odgovara na pitanje tko ili što, mi znamo da se radi o nominativu u prvom padežu u hrvatskom jeziku. Nema. Koga ili čega nema? Nema mora. Drugi padež hrvatskog jezika zove se genitiv. Genitiv označava pripadnost ili dijelnost. O tome ćemo nešto više reći u satovima koji slijede. Za sada moramo znati da nam drugi oblik imenice, odnosno drugi padež u hrvatskom jeziku odgovara na padežna pitanja koga ili čega i da se drugi padež u hrvatskom jeziku zove genitiv, a ova riječ nema, odnosno glagol, nam pomaže da bismo lakše dobili taj oblik imenice u genitiv. Prilazim. Komu ili čemu prilazim? Prilazim moru. Imenica moru ovdje se nalazi u trećem obliku koji se zove dativ. Dativ označava cilj, dakle mi prilazimo komu ili čemu, moru, školi, računalu u ovom slučaju. Treći padež hrvatskog jezika je dativ. Dakle, do sad smo rekli da postoje tri padeža u hrvatskom jeziku. Prvi je nominativ, drugi je genitiv, treći je dativ. Idemo dalje. Vidim. Koga ili što ja vidim? Vidim more. Četvrti padež u hrvatskom jeziku jest akuzativ. I akuzativ je predmet naše radnje. Dakle, vidim koga ili što, vidim računalo, vidim prijatelja, vidim neki predmet radnje. Čitam koga ili što, čitam knjigu. Sve te imenice koje odgovaraju na pitanje koga ili što su u akuzativu. Oj, ej, hej, jako dobro prepoznajemo ove nepromjenjive vrste riječi, to su usklici. Oj, ej, hej, more. Mi dozivamo more i to nam je vokativ. Vokativom dozivamo. Ojej, hej, prijatelju, ojej, hej, učenice, ojej, hej, učeniče. Dakle, vokativom dozivamo. Sve te imenice koje se nalaze u vokativu su nekakav doziv. Govorim o komu ili o čemu ja govorim? Govorim o moru. To je lokativ. Ali isto tako mogu reći sjedim na komu ili čemu? Na stolici. Pa je primarno značenje lokativa mjesto radnje, još ćemo neka značenja naučiti. Dakle, lokativ je šesti padež u hrvatskom jeziku i odgovara na pitanja o komu ili o čemu. On je jako sličan dativu, ali lokativ ćemo prepoznati po ovim nekim riječima malenim, nepromjenjivim koje se nalaze prije imenica i pridjevaju se, odnosno predlažu se imenicama, to su prijedlozi, a znamo da su to na, po, priprema i u. Svi ti prijedlozi kada stoje uz imenicu, ta imenica se nalazi u lokativu. Primjerice na moru, o moru, po moru, pri moru, prema moru i u moru. U svim tim oblicima imenica moru je u lokativu. I posljednji padež u hrvatskom jeziku jest onaj koji odgovara na pitanje s kim ili čim se igram. Igram se s morem i to nam je instrumental, a njega ćemo prepoznati po prijedlogu s ili sa, iako ga nekad ima, a nekada ne, i o tome ćemo nešto više reći sljedeći put. Dakle, ovime smo došli
do samoga kraja nabrajanja padeža, ne do kraja prezentacije, nego do nabrajanja padeža, pa ćemo ih još jednom ponoviti. Ko ili što postoji, padežna pitanja za nominativ. Koga čega nema, padežna pitanja za genitiv. Komu čemu prilazim, dativ. Koga što vidim, akuzativ. Usklici oj, ej, vokativ. O komu o čemu govorim, lokativ. I s kim tim, instrumental. Ono što je vaš zadatak sada je zaustaviti prezentaciju i ponoviti si padeže u hrvatskom jeziku. Kako ćete to učiniti? Pa učinit ćete tako da ćete ih pročitati i pokušati ponoviti. Dakle, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental. Nominativ odgovara na pitanja tko ili što, genitiv koga čega, dativ komu čemu, akuzativ koga što, vokativ usklici oj, ej, lokativ o komu o čemu, instrumental s kim čim. I ovako ćete sad pomisliti, oj učiteljice, kako je to jednostavno kad vi to tako izgovorite, ali vjerujte mi, s vremenom će i vama to biti vrlo, vrlo jednostavno. Ovo s lijeve strane što vidimo su padežna pitanja, a s desne strane su padeži. U hrvatskom jeziku koliko ima padeža? Sad to već jako dobro znate da ih ima 7. Što su padeži? Padeži su oblici imenica. Koliko puta imenica može promijeniti svoj oblik u hrvatskom jeziku? 7 puta. Jer su nam padeži nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental. A s obzirom da je ponavljanje majka mudrosti ili majka znanja, ponovit ćemo padeže još jednom. Prvi padež je nominativ, odgovara nam na pitanja tko ili što, pomažemo si glagolom postoji i on označava vršitelja radnje. Primjerice, Marko je pročitao knjigu. Tko ili što je pročitao knjigu? Marko je pročitao knjigu. Na stolu je Markova bilježnica. Što je na stolu? Na stolu je Markova bilježnica. Dakle, i Marko i bilježnica su imenice u nominativu, jer odgovara prva imenica na pitanje tko, druga imenica na pitanje što. Razlika između imenice Marko i bilježnica je koja? Marko je vlastita imenica, bilježnica je opća imenica. Drugi padež hrvatskog jezika je genitiv, odgovara na pitanje koga ili čega nema. Daj mi malo koga ili čega čokolade, sok je napravljen od koga ili čega bazge i obje imenice su u genitivu. Kako mi zapravo određujemo padež imenice? Znamo koja nam je imenica važna. Čitamo cijelu rečenicu do te imenice, te si potom postavljamo padežna pitanja. Primjerice, da ja sad ovdje kažem, daj mi malo tko što. Odgovor bi mi bio na pitanje tko ili što postoji čokolada. Dakle, ova imenica čokolade sigurno nije u nominativu. Ali daj mi malo koga ili čega, odnosno koga ili čega nema čokolade. Znam da je ta imenica u genitivu. Genitivom izričemo građu, djelomičnost ili pripadnost. Treći padež hrvatskog jezika je dativ, nekakav cilj. Mislav je pomagao. Komu ili čemu je Mislav pomagao? Pomagao je djevojčici. Komu ili čemu se vi rado povjeravate? Rado se povjeravamo komu ili čemu učiteljici. Dakle, i imenica djevojčici i imenica učiteljici je u padežu dativu. Komu čemu prilazim? Prilazim djevojčici, prilazim učiteljici. Četvrti padež hrvatskog jezika je akuzativ. Koga što vidim? Ili Ivona jede jabuku. Koga ili što Ivona jede? Ivona jede jabuku. Ružu su uzgajali stari Grci. Koga su uzgajali stari Grci? Stari Grci uzgajali su ružu. Akuzativ. Četvrti padež hrvatskog jezika odgovara na pitanja koga ili što. I ovaj dječak nešto viče, doziva, oslovljava ili se obraća nekome. Oj, Marine, donesi mi bilježnicu, donesi Marine loptu. Kada nekoga dozivamo ili oslovljavamo, koristimo vokativ. Kao kada ja vama kažem oj, Patriče, ili oj, Mateo, ili oj, Mateja, ili oj, Julio, ili Teo. Dakle, kad ja vas dozivam u učionici, ja ne koristim ništa drugo nego vokativ, odnosno peti padež hrvatskog jezika. Lokativ, o komu o čemu govorim?
Pas živi u kućici. Pas živi u komu ili čemu. Dakle, mi nećemo ovdje postaviti pitanje gdje pas živi, jer je nama bitan padež imenice. Pas živi u komu ili čemu u kućici. Na komu ili čemu su kolači? Kolači su na stolu. Po ovim prijedlozima na, o, po, priprema, u, prepoznat ćemo da se radi o šestom padežu u hrvatskom jeziku, odnosno o lokativu. I posljednji padež, s kime, čime se ponosim. Ja se ponosim vama jer ste jako vrijedni, jer se jako se trudite i samo tako nastavite dalje i ništa ne brinite, sve ćemo mi ovo riješiti. Dakle, šetam sa psom, kao što vidite prijedlog sa, a ne s zbog ovoga ps. Vozim se čime? Vozim se biciklom. I ovdje možemo zaključiti da u hrvatskom jeziku postoji 7 padeža. Promjena imenica po padežima zove se sklonidba jer se oni sklanjaju. Možete to zamisliti kao da od prvog padeža padaju i sklanjaju se do posljednjega. Primjer imenica je sljedeći. Brod. Ovaj brod, imenica muškog roda u jednini. Tko što postoji, postoji brod. Koga čega nema, nema broda. Komu čemu prilazim, prilazim brodu. Koga što vidim, vidim brod. Ojej, hej brode, o komu o čemu govorim, o brodu, s kim, s brodom. Ista riječ, riječ istoga značenja, ali drugoga roda. Ova lađa. Tko što postoji, postoji lađa. Koga čega nema, nema lađe. Komu čemu prilazim lađi, koga što vidim, vidim lađu. Ojej, hej lađo, u komu, u lađi, čime plovim, plovim lađom. I srednji rod, ovo plovilo, ko što postoji, postoji plovilo, koga čega nema, nema plovila, komu čemu prilazim plovilu, koga što vidim plovilo, ojej, hej plovilo, komu o čemu o plovilu i s kim, čim plovilom. Crvenom bojom istaknuti su nastavci, oni se mijenjaju kod promjenjivih riječi, a crnom bojom istaknuta je osnova koja se ne mijenja. Iste ove imenice u množini, samo što je ovdje ostala jednina, dakle ovo je množina, ko što brodovi, koga čega nema brodova, komu čemu prilazim brodovima, koga što vidim brodove, ojej hej brodovi, o brodovima i brodovima. Ko što postoji, postoje lađe, koga čega nema lađa, komu čemu prilazim lađama, koga što vidim lađe, ojej hej lađe, o komu o čemu o lađama i s lađama. I srednji rod, tko što postoji, postoje plovila, koga čega nema, nema plovila, komu čemu prilazim plovilima, koga što vidim plovila, ojej hej plovila, o komu o čemu govorimo o plovilima i s plovilima. A ono o čemu mi sada govorimo je sklonidba ili deklinacija. Dakle, mi smo imenice u jednini i množini mijenjali po padežima, odnosno sklanjali smo ih ili deklinirali. Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumental. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oblika imenica, 7 padeža. Pa da ih ponovimo, idemo u desnu stranu, dakle nominativ, tko što postoji, genitiv, koga čega nema, dativ, komu čemu prilazim, akuzativ, koga što vidim, vokativ, ojej, hej, lokativ, o komu o čemu, instrumental, s kim, s čim. Dame i gospodo, dragi moj peti ja, upoznajte se s padežima, s njima ćemo se družiti neko dulje vrijeme, dakle radit ćemo padež po padež i u konačnici ćemo znati sve padeže. Ovime smo došli do kraja današnje lekcije. Ono što smo danas ponovili jest što su imenice, a naučili smo da imenice imaju 7 oblika u hrvatskom jeziku jer su to padeži, dakle padeži su oblici imenica, a da se promjena imenica po padežima naziva sklonidba ili deklinacija. Vaš je zadatak pokušati upamtiti ove padeže i padežna pitanja. Možete uzeti bilo koju imenicu koja vam padne na pamet i sklanjati je po padežima kako biste to uvježbali.
Kao što sam rekla, ne brinite ništa, idemo dio po dio i sve ćemo mi to usvojiti i postaćemo pravi eksperti u poznavanju padeža. Kad kažem eksperti, mislim stručnjaci ili profesionalci u poznavanju padeža i promjene imenica po padežima. Nastavak slijedi u virtualnoj učionici, zadačići, kvizovi ili što nas sve tamo čeka. Do sljedećeg ovakvog susreta, doviđenja i budite vrijedni.